Dobar vam dan, poštovani gledatelji, gledate Govornicu. Svakim tjednom sve smo bliži europskim sveučilišnim igrama koje će se ovog ljeta održati u Zagrebu i Rijeci. Danas, 1. travnja, završavaju prijave za volontere o kojima smo već govorili u našim emisijama, no današnji je dan za organizatore važan zbog još jednog događaja. Na 10 tramvajskih stanica udaljenosti od našeg studija u Bogovićevoj, na Mladosti nasuprot studentskog doma Stjepan Radić, danas se izrađuje mural posvećen povezivanju Univerzijade 87. i ovogodišnjih europskih sveučilišnih igara. Do igara je ostalo još 103 dana. O razlikama između natjecanja na Univerzijadi 87. i ovogodišnjih europskih sveučilišnih igara već smo govorili, no zato smo malo govorili o samim sportašima i natjecateljima. Moji današnji gosti pokazat će vam da se uz zahtjevne obaveze na fakultetu može aktivno i profesionalno baviti sportom. Oni su hrvatski reprezentativci, ali i studenti doktorskog studija. U studiju Bogovićevoj pozdravljam Marija Možnika, gimnastičara i ambasadora europskih sveučilišnih igara. Dobar dan. Dobar dan, pozdrav svim gledateljima. I karatista Besima Alitija, glavnog koordinatora rada odbora europskih sveučilišnih igara 2016. Dobar dan. Dobar dan. Evo, gospodo, za mnoge gledatelje, pretpostavljam, zvuči prilično zahtjevno spojiti profesionalni sport i organizaciju profesionalnog sporta sa fakultetskim obavezama. Kako kroz sve ove godine to gurate, kako ste u tome uspjeli? Definitivno nije jednostavan posao, ali baš zato što nije jednostavan, zato je i jednu ruku i zanimljiv posao spojiti dva posla zapravo, vrhunski sport i studiranje na fakultetu, a danas evo ja i radim na Kineziološkom fakultetu kao asistent na sportskoj gimnastici. Kako sam to uspio, često me pitaju, ali moj odgovor je uglavnom dobra organizacija i određivanje prioriteta u životu. Meni je uvijek prioritet bilo obrazovanje, a uz to je išao sport. Imao sam sreću što je trener Tigran Gorički završio Kineziološki fakultet, pa je znao šta taj fakultet sa sobom nosi, koje obaveze, i prema tome smo mogli prilagođavati treninge. Tako da dogovarali smo kada će biti treninzi, profesori s druge strane na Kineziološkom fakultetu su izlazili u susret, jer imao sam kategorizaciju vrhunskog sportaša, samim time nisam morao biti baš na svim predavanjima, iako ispiti su bili za sve jednaki. Osim Kineziološkog fakulteta koji sam završio za vrijeme dok sam se bavio sportom i još uvijek se bavim, završio sam i Visoku školu za sportski menadžment Aspira u Splitu 5 godina kao vanredni student. Nisam morao biti tamo na predavanjima, nego sam odgovarao po dogovoru, materijale sam dobivao na internetu, tako da mi to uvelike olakšalo to studiranje. Evo, trenutno sam na doktorskom studiju. Svaka čast, zvuči zaista impresivno. Gospodine Aliti, i vi ste tijekom studija se bavili sportom, danas se bavite organizacijom raznih igara, ovo vam nisu prve velike sportske igre. Kako ste vi sve to uspjeli uskladiti? Pa, prije svega teško impresionirati nakon ovakvog uvoda Marija Možnika. Dakle, stvarno je impresivno da jedan bivši sportaš uz to što radi na fakultetu sada i u organizaciji, i to zapravo radim s njim direktno u odboru za sport gdje je on jedan od naših prvih operativaca. Što se mene direktno tiče, dakle, bavio sam se aktivno sportom tijekom cijelog studija i ranije. Međutim, došao sam do jedne faze gdje sam naprosto morao odabrati, nažalost, između profesionalnog sporta i karijere. I tada su otvorile neke mogućnosti, a to je dakle prve europske igre koje su se održale u Baku kao najveći multisportski event te godine u Europi i jedan od najvećih u svijetu. I eto, bio sam prvi predstavnik Hrvatske tamo i jedini predstavnik zapravo Hrvatske tamo, pošto je po prvi puta, dakle, su neke kontinentalne igre omogućile da zapravo svaka zemlja, odnosno olimpijski odbor, delegira predstavnika za kojeg smatra, dakle, kao prikladnog predstavnika organizacijskog odbora. Eto, imao sam te sreće, završio sam tamo i eto, nastavio sam se baviti organizacijom velikih sportskih eventa. Zapravo, sport je i dalje vaša svakodnevica, samo s druge strane bojilišta. Kad govorimo o Baku i igrama koje su tamo bile održane, možemo li pojasniti za gledatelje o kakvom je natjecanju bilo riječi, koliko se zapravo organizacija takvog jednog velikog sportskog događaja razlikuje ili je slična ovome što nas očekuje Zagrebu i Rijeci? Pa evo, mogu reći da je različita po samim brojevima u financijskom smislu i brojevima u ljudskim kadrovima. Dakle, ako uspoređujemo naše igre, Europske sveučilišne igre Zagreb-Rijeka i Europske igre u Baku, neusporedive su iz financijskog aspekta. Dakle, to su bile igre koje su koštale nekoliko milijardi eura za razliku od ovih igara. I po ljudskim resursima u samom organizacijskom odboru bilo je zaposleno oko 2500 ljudi,
što je tijekom samih igara poraslo na 60.000 zaposlenih akreditiranih, dakle akreditiranog osoblja. Gledajući iz naše perspektive, dakle trenutno je aktivno u uredu 30 članova, međutim u širem aspektu organizacije već sada djeluje preko 250-300 ljudi, dakle mnogo smo manji. Međutim, iz aspekta organizacije, odnosno pravog project managementa, djelujemo vrlo slično. Samo je razlika što ne djelujemo na razini objekta, odnosno na razini manjih timova koji se dakle granaju po odborima, nego smo organizirani na način da, da odbori djeluju na razini cijelih igara. A ono što je recimo puno veći izazov od igara u Baku je to što, što recimo spajamo dva grada. Dakle, sve što radimo u Zagrebu mi zapravo moramo unificirati i jednako provesti u Rijeci. Dakle, pod istim vremenom kontroliramo na neki način dva organizacijska odbora, objedinjujemo ih jedan, što je logistički strašno zahtjevno. Vidjeli smo to do sad i u različitim promotivnim aktivnostima, da ono što se događa u Zagrebu istovremeno se događa u Rijeci i obratno. Veliki je to izazov. Kad govorimo o vašem mjestu u samoj organizaciji, čuli smo, gospodine Možnik, vi ste prvi u timu u odboru. Što to konkretno znači, čime ćete se vi baviti i hoćete li stići uz sva ova sportska natjecanja? Ja sam krenuo sa ovim igrama kao ambasador, što mi je bila velika čast i zadovoljstvo da mogu biti ambasador jednog takvog projekta gdje se spaja sport i obrazovanje. Ali po završetku ove Aspire Visoke škole sportski menadžment tražio sam neke nove izazove i da vidim kako to funkcionira u praksi. Ovo je bila odlična prilika, prilika koja se zapravo ne propušta u tom smislu i zamolio sam ako se mogu uključiti u organizaciju. Oni su me prihvatili, organizacijski odbor. Moj konkretan zadatak će biti najvažniji tijekom igara u 7. mjesecu, gdje ću biti jedan od prvih ljudi za komunikaciju u tom glavnom komunikacijskom centru, gdje ću dolaziti sve informacije sa svih borilišta kojih ima jako puno, dvorana za treninge, dvorana za natjecanje itd. Tako da najintenzivniji posao me čeka u 7. mjesecu. Tada nemam toliko natjecanja, zapravo nemam uopće više natjecanja, sezona mi završava u 6. mjesecu, imat ću vremena se potpuno posvetiti organizaciji ovih igara. Biće vam to izuzetna prilika da sad se vi okušate s druge strane bojilišta. Kad govorimo o tom odnosu između sportaša i organizatora, vi ste sudjelovali na brojnim velikim natjecanjima i malim natjecanjima. Zašto je i koliko je zapravo uopće važan taj odnos između organizatora i sportaša? Vide li sportaši uopće te organizatore ili su to neki ljudi iz sjene? Tko je zapravo osoba koje se možda vi ste obratili na nekom od tih natjecanja i kakav taj odnos izgleda? Što se tiče natjecanja, pogotovo ovih velikih, ja sam sudjelovao na mediteranskim igrama, na univerzijadi, na europskim olimpijskim igrama u Baku gdje je i Besim radio. Definitivno i sportaši imaju kontakta sa organizatorima. Iako najbolje bi bilo kada ne bi bilo uopće nikakvog kontakta, to znači da su igre zaista odlično prošle, da mi nismo ni primijetili da se nešto događa. Ali svakodnevno kontaktirate, pogotovo sa volonterima, sa osobljem u sportskim objektima. Često se postavljaju neka pitanja vezano za sprave u dvorani, vezano za transport, nekakve dodatna pitanja. Uglavnom, to nisu neki veliki problemi, nešto što se rješava jako brzo, barem do sada sam imao takvih iskustva. I evo, ovo mi je prvi put da će znači ulozi to što kažete s druge strane. Kao organizator vidjet ću koliko je to zapravo zahtjevan posao, već sada vidim da nije to baš tako jednostavno. Sigurno ću imati puno više razumijevanja dalje na natjecanjima ako se stvori neki problem, jer zaista vidim da pogotovo ovakav jedan projekt u dva grada, u Zagrebu i Rijeci, sa toliko sportova, s toliko borilišta, to nije uopće jednostavno organizirati i sve to koordinirati. Ali evo, ja ću pohvaliti Besima koji vodi taj koordinacijski taj odbor i stvarno to odlično radi. Evo, gospodine Aliti, kad govorimo o koordinacijskom odboru, koliko je to zapravo teško? Čuli smo sada da brojni su ljudi zapravo na terenima kojima se sportaši mogu obratiti. Većina njih u Hrvatskoj, za razliku od Bakua i možda nekih drugih igara, bit će volonteri. Danas je 1. travnja su zapravo završile prijave za volontere. Znamo li koliko ih se prijavilo i kako ćete sve to skoordinirati? Pa eto sad, par pitanja. Dakle, iz perspektive organizacije, dakle, u našem timu dakle, djeluje 17 odbora od transporta, logistike, sigurnosti i tako dalje, odbora za sport. Dakle, u principu, dakle, vodi se na objedinjavanje međuovisnosti između odbora. Dakle, svaki odbor ima svoj djelokrug djelatnosti i ima svoje predsjednike odbora koji, dakle, izvršavaju djelatnosti unutar toga. Međutim, ono što je pravi izazov je kako spojiti
međuovisnosti između odbora, odnosno kako biti arbitar u rješavanju tih problema koji se uvijek stvore. Iz perspektive ljudstva, dakle, drago mi da ste spomenuli volontere. Dakle, ne samo ove igre, svake igre, olimpijske, bilo koje kontinentalne igre, nose volonteri. I oni su pravi nositelji igara. Evo, ja sam osobno 3 godine bio volonter prije nego sam se profesionalno angažirao u ovom svemu. I mogu reći da je to najbolji način profesionalnog afirmiranja u bilo kojoj branši. Dakle, kontinentalne igre, u ovom slučaju, dakle, te europske sveučilišne igre, predstavljaju platformu za bilo koju djelatnost. Dakle, ako je volonter iz područja IT-a, on će biti u odboru za IT. Dakle, ako je to neki mladi sportaš koji, recimo, kao Mario jednog dana želi prijeći sa druge strane i gledati kako se organiziraju igre, on će se uključiti kroz odbor za sport. Dakle, igre omogućavaju apsolutno svakoj djelatnosti da se nađe i da, evo, se kroz igre afirmira i stvori, dakle, u profesionalnom smislu. Brojni volonteri bit će i na samom dočeku sportaša koji će u Zagreb stići i u Rijeku za 103 dana. Kad govorimo o Univerzijadi 87. brojni su tada sportaši stigli upravo na autobusni zagrebački kolodvor koji se tada prvi put otvorio. Mi smo u našoj bogatoj arhivi pronašli prilog Darka Dobranića. Pa pogledajmo kako je to tada izgledalo. Evo ga. Novi, dugo čekani, dugo osporavani, zakašnjeli, lijepi autobusni kolodvor. Naime, jutros je kolodvor otvorio vrata putnicima i vozačima. Istina, nije to sve što je potrebno, ali i ovo je dovoljno da se čovjek bolje osjeća. Pa prošetajmo. Ulaz s restoranom i skulptura Dušana Džamonja. 20 putničkih blagajni i informacije. Čekaonice s izlaznim stubištima na 45 perona. Spuštamo se kat niže na perone gdje čekaju autobusi. Samo danas će ih poći oko 650. Konačno objekt kakav Zagreb udolikuje. Međutim, još nije sve gotovo. Druga faza još nije dovršena i njezino uređenje očekuje se krajem ljeta. Potrebno je urediti parkiralište za autobuse i tada ćemo reći, ah, konačno. Ipak, već sada na autobusnom kolodvoru možete se osjećati ugodno. Evo, vratili smo se na trenutak u prošlost i vidjeli otvaranje Zagrebačkog kolodvora. Ovaj puta u organizaciji ovih igara neće biti nekih velikih infrastrukturnih izmjena u gradovima u Zagrebu i Rijeci. Osim ono što možda studentima je najbitnije i najvažnije, to su studentski domovi koji su već obnovljeni. Kada će zapravo ti sportaši ući unutra, radili se što po tom pitanju same organizacije. Često su ti domovi, počevši sa kašnjenjem radova, bili u meti javnosti. Je li sada zapravo sve po planu? Hoće li sportaši biti dočekani onako kako je bilo planirano prije same izgradnje? Pa evo, prije svega samo da spomenem, kad smo kod izgradnje domova, dakle, sve igre koje se organiziraju nekako ostavljaju ono što se pamti nakon igara je ostavština. I dakle, igre služe kao platforma za izgradnju nekih većih stvari i za nešto što će, dakle, služiti građanstvu, u ovom slučaju studentima, sljedećih nekoliko godina, možda sljedećih 30 godina. Dakle, što se tiče domova, oni su definitivno u fazi u kojoj trebaju biti trenutno. Dakle, u Zagrebu su domovi spremni i oni će u Stjepan Radiću, a po potrebi u Cvjetnom naselju, dočekati studente, dakle, kada oni pristignu, a dakle, prvo pristizanje očekuje se 9.7. pošto igre počinju 12. A što se Rijeke tiče, dakle, radovi isto tijeku u dobrom ritmu i, dakle, očekuje se da će biti gotovi do kraja 6. mjeseca. Kada govorimo o domovima i smještaju sportaša, gospodine Možnik, kakva su možda neka iskustva sa velikih natjecanja, kako su sportaši bili smješteni drugdje? Pretpostavljam da ste domove vidjeli, kako uspoređujete i ocjenjujete ono što smo ovdje napravili? Najčešće na velikim natjecanjima na kojima sam ja sudjelovao, smješteni smo bili u nekim novim kompleksima, novim zgradama koje su se izgradile. To su zapravo bili stanovi, apartmani koji su kasnije išli u prodaju. Tako da je to bilo malo drugačije od ovoga tu, ali mislim da je ovo puno bolja varijanta gdje su mi studentima obnovili domove koje je zaista bilo potrebno obnoviti. Ja sam vidio kako je to izgledalo, svi studenti znaju u kojem je to stanje bilo i to mi je zaista drago da su sad ti domovi obnovljeni, da oni liče na ono što bi trebali liči i da se studenti osjećaju puno ugodnije
u tim domovima sad. Tako da mi je drago da smo išli na tu varijantu, a ne graditi nekakve nove komplekse gdje će sportaši biti i onda se to kasnije prodavati ili kako je već stanje, ne može se ni prodati više. Govorili smo malo čas o tome da zapravo su volonteri ti koji nose igre, a zapravo na samim bojilištima su i gledatelji, zapravo navijači ti koji drže atmosferu. Očekujete li da će u vrijeme trajanja igara u Zagrebu i Rijeci ti gradovi živjeti za te igre kao što se to zna lijepo reći kad govorimo o nekim europskim natjecanjima ili svjetskim? Očekujem i nadam se da će Zagreb popratiti ove europske sveučilišne igre kao što se pratila i Univerzijada 87. godine, da će biti pune tribine, bit će sigurno zanimljivo ne samo taj dio koji se veže za sport i sportska događanja, nego će i grad živjeti ove igre sa popratnim događanjima, sa društvenim životom koji će pratiti ovaj sportski život. To je 7. mjesec kad imamo i puno turista u gradu Zagrebu, da ne pričamo o gradu Rijeci koji je na moru. I ja sam uvjeren da će ove igre biti odlične, da će atmosfera biti vrhunska i da će na kraju svi koji dođu biti jako zadovoljni. Gospodine Liti, kako su vaše proročanstvo? Vjerujem da u raznim odborima radite i na animaciji samih gledatelja i posjetitelja i van bojilišta. Očekujete li da će Zagreb i Rijeka živjeti za igre? Apsolutno sam siguran da će Zagreb i Rijeka živjeti za igre, a to možete vidjeti iz svega što se događa oko igara trenutno. Dakle, evo u ovom trenutku iscrtavamo murale koji su bili ocrtavani 87. za vrijeme Univerzijade, dakle sada ih obnavljamo i očekujemo da će opet zaživjeti barem toliko godina koliko su izdržale ove Univerzijade 87. Dakle, cijeli grad će u nekom aspektu, dakle, biti unificiran i izgledat, to jest i Zagreb i Rijeka će izgledati kao grad za igre. Dakle, i to neće biti samo sportska manifestacija, to će biti, kao što je i Mario rekao, kulturno-društvena manifestacija, studentska manifestacija. Tu će biti niz događaja od studentskih zabava, rektorske konferencije, niza edukativnih predavanja, niza marketinških aktivacija tijekom samih igara. Dakle, apsolutna zabava i apsolutno nekako će grad i Zagreb i Rijeka disati za to. Mi se nadamo da će to tome tako zaista i biti. Zvuči zaista zanimljivo. Mi smo u našoj arhivi pronašli kako je 87. u vrijeme Univerzijade živio Zagreb, gdje su se igre održavale. Pronašli smo prilog noćnog života kolege Saše Miloševića, pa predlažem da pogledamo. Ako niste doživjeli Zagreb noću, uputite se sljedeće ili još ove večeri prema čaroli svjetala u zamomnu gužvu koju čine tisuće djevojaka i mladića. A ako vam roditelji ne dopuštaju, ako kažu da ste premladi, recite im da grad nikad nije bio mlađi, luđi i privlačniji. Život je ovih dana vrlo dobar, ali ja sumnjam da će to tako nastaviti poslije Univerzijade. A zašto sumnješ? Pa znam kak je prije bilo i ne vidim razloga zašto bi to sad se tako nastavilo i poslije. Ovo je u svakom slučaju pohvalno kaj se sad dešava. Puno rulje u gradu imam. I smatraš da je promjena dobrodošla? Pa je, naravno da je. Neki govore da Zagreb nije velegrad, da se njegova svjetla gase mnogo prije šarenih lampiona Pariza, na primjer. Da njegovi stanovnici šute, spavaju i mogu probdjeti pokoju noć samo poneseni primorskim nekim ljetom dole na jugu. No jug se evo preselio na obale Save, probudila se u ljudima neka želja za druženjem. A druže se kao ovi u Tkalčićevoj, među zidovima punim patine, u kafićima i buticima, ispod konopaca s izvješenim rubljem, u dojučer praznim parkovima. Pošto je Univerzijada, ova mnogo se radi do 2 sata, do 3, kao kad znam. A jesu to uglavnom Zagrepčani ili stranci? Ili? Pa, pretežno Zagrepčani, ima i stranaca. Ovih sportaša, gostiju, jel ima? Da, ima. I oni se vesele? Novi butici, mislim, lijepi izlazi. Lijepa je. Ugodna. Grad se promijenio, no najveća je promjena ona u ljudima. Evo, opet smo se na kratko vratili u prošlost. Vidjeli smo, kao što kaže reporter, nikad luđi i zabavniji Zagreb, a čuli smo i u tonovima posjetitelja rulje ima. Hoće li rulje biti i na samim natjecanju u publici? Što iz organizacije planirate napraviti po tom pitanju? Kako aktivirati građane da posjećuju jedan atraktivan događaj, ali možda sa manje atraktivnim imenima nego što su navikli gledati na televiziji? Dakle, radi se po tom pitanju jako intenzivno i tu su pogotovo 3 odbora najviše aktivirana, dakle Odbor za kulturne i društvene djelatnosti, Odbor za medije i Odbor za marketing. Dakle, od strane Odbora za marketing napravit ćemo razne sponzorske i marketinške aktivnosti kako bi privukli i podigli popularnost samih sportova za vrijeme igara.
Od strane medija, evo, HRT je naš partner i, dakle, i s medijske strane ćemo popratiti, dakle, taj dio. Od strane kulturnih i društvenih djelatnosti, ono što smo spomenuli, dakle, prikupit ćemo rulje u gradu. Pa eto, što se tiče, dakle, privlačenja na sama natjecanja, siguran sam da će neki sportovi biti atraktivniji, neki manje atraktivni. I neće biti lako napuniti neke objekte dvoranskog tipa u sedmom mjesecu kada je 40 stupnjeva, objekt nije klimatiziran. Zasigurno neće biti lagano. Međutim, niz sportova će sigurno biti atraktivno i primjerice odbojka na pjesku, veslanje, košarka 3x3 koja se igra na korzu u Rijeci, rukomet u Rijeci. Dakle, niz sportova koji će sigurno podići atraktivnost samih igara i siguran sam da će i publika to popratiti na adekvatan način. Mi ćemo gledatelje, našu buduću publiku i dalje pozivati da posjete ta bojališta. Vratimo se na trenutak sportu. Gospodine Možnik, kada gledate sa perspektive profesionalnog sporta i današnje situacije u sveučilišnom sportu u Hrvatskoj, a i u brojnim gradovima gdje ste gostovali, imate puno iskustva, kako biste ocijenili sveučilišni sport u Hrvatskoj? Definitivno sveučilišni sport mogli bi reći da je najrazvijeniji u Americi, ali kod nas se radi na tome, pogotovo što se tiče sportaša koji studiraju. Imam iskustva, evo, konkretno u gimnastici sa sportašima iz cijelog svijeta. Gimnastika je recimo sport u kojem 90% valjda sportaša studira nešto uz to što se bavi gimnastikom, a ne smijemo zaboraviti da je to sport koji zahtijeva dva treninga na dan po 2-3 sata, tako da uzima puno vremena, potreban je odmor između, ali svi ti sportaši uspijevaju završiti fakultete. Kod nas situacija dobra po tom pitanju, iako uvijek može biti bolja. Nadam se da će sve više sportaša se uključiti u neko obrazovanje, upisati neki studij. Srećom danas evo, fakulteti izlaze u susret, konkretno Kineziološki fakultet upisuje direktno sportaše prve i druge kategorije, imaju izravan upis, osim toga dok studiraju imaju neke olakšice, možemo reći, ne moraju biti na svim predavanjima, ovisi o kategorizaciji koje posjeduju. Tako da izlazi se susret sportašima zato što želimo da sportaši završe fakultete, da imaju karijeru nakon sportske karijere, a osim toga ako ne mogu redovito studirati, uvijek postoje vanredni studiji koji se mogu završiti bez obzira na bilo sportske, bilo poslovne obaveze, jer ne zahtijevaju odlaske na predavanja, samo zahtijeva malo discipline, malo odgovornosti da se pripremi ispit i da se izađe na ispit. Zapravo ona svima poznata red, rad i disciplina. Kad govorimo o vašem osobnom iskustvu, je li u najkritičnijim razdobljima više patio fakultet ili sport? Ja sam se trudio da fakultet nikad ne pati na uštrb sporta. Iako to nekad nije bilo lako, ali uvijek sam kao prioritet postavio u životu obrazovanje, a sport je bio uz to. Srećom, evo, uspio sam i u sportu postići vrhunske rezultate, uspio sam završiti ta dva fakulteta, ali ne bi mi bilo žao da u sportu nisam postigao rezultate koje imam, ali bilo bi mi žao da nisam završio fakultet. Ipak možemo reći da veliki broj srednjoškolaca koji upisuju fakultete, kad su se u srednjoj školi bavili aktivno nekim sportom, upisom fakulteta negdje na prvoj, drugoj godini od samog sporta odustaju zbog velikog i zahtjevnog, naravno, programa i učenja. Sad smo govorili možda o vanrednom studiju, ali kad govorimo o sportačima koji nemaju vrhunske kategorizacije, kako možda njih potaknuti da se dalje bave sportom, makar rekreativno? Rekreativni sport je puno i zdraviji od vrhunskog sporta. Ja uvijek to potičem, čak i više nego vrhunski sport, jer to pozitivno utječe na zdravlje. Koncentracija i samoorganizacija vremena je lakša ako imate još neku dodatnu aktivnost. Hvala Bogu, evo danas u Hrvatskoj, u Zagrebu, imamo toliko mogućnosti, toliko sporta, novih aktivnosti koje se otvaraju. Sve više ljudi shvaća koliko je sport važan i mislim da uopće nije problem naći nešto i nečime se baviti. To su uglavnom termini večernji, kada nema fakulteta, kada se može odvojiti vrijeme, ili rano jutro prije fakulteta. Mislim da uopće nije stvar u tome da nema sadržaja, nego je stvar u tome da se studenti odluče da im je to važno i da im je to uz fakultet još jedna, reći, obaveza,
i kasnije će sredno to postati zadovoljstvo i vidjet će da im je lakše kombinirati fakultet i sport nego samo fakultet. Evo, na vašim primjerima, gospodo, naravno, mogli su to lijepo i naučiti. Hvala vam što ste danas bili naši gosti. Želimo vam puno sreće u organizaciji samih igara, puno sreće našim natjecateljima jednom kad igre i počnu. A vas, poštovani gledatelji, pozivamo da nas gledate i dalje idućeg tjedna. Vidjeli ste, naši su gosti uspješno nadoknadili propuštena predavanja. A ako ste vi propustili koju od emisija, možete ih pogledati na zahtjev ili na www.hrti.hr. Ugodan vikend.